Hvala lijepa, gospodine glavni tajniče. Dame i gospodo, evo, ja vas srdačno pozdravljam, hvala što ste došli. Kao što je rekao glavni tajnik, sad su se ispunjene pretpostavke da možemo nastaviti sa ovom našom starom praksom, kad se radi o važnim odlukama, da održavamo konferenciju za tisak i time pokazujemo zapravo koliko uvažavamo javnost i koliko smo transparentni u tom odnosu prema javnosti. Dakle, Ustavni sud na sjednici koja je održana danas donio između ostalog nekoliko odluka, odnosno rješenja koje su po našoj ocjeni od interesa za javnosti. Prvo, Ustavni sud utvrdio je da nije u skladu sa Ustavom referendumsko pitanje predloženo u zahtjevu organizacijskog odbora građanske inicijative Odlučujemo zajedno za raspisivanje referenduma o prijedlogu dopune članka 17 stavak 1 Ustava. Stoga o predloženom referendumskom pitanju nije dopušteno raspisivanje referenduma. Dopustite mi kratko obrazloženje. Dakle, Hrvatski sabor dostavio 11. travnja ove godine Ustavnom sudu odluku u povodu zahtjeva za raspisivanje referenduma radi utvrđivanje je li referendumsko pitanje u skladu s Ustavom. S obzirom da je Hrvatski sabor Ustavnom sudu na njegovo traženje dostavio dopunsku dokumentaciju dana 15. travnja 22. taj se datum ima smatrati datumom od kojeg se računa propisani rok od 30 dana za donošenje odluke Ustavnog suda koji je u konkretnom slučaju i poštivan. Iz obrazloženja zahtjeva organizacijskog odbora proizlazi da je stajalište svih građana koji su svojim potpisom zatražili raspisivanje ustavotvornog referenduma da se jedino dopunom članka 17 Ustava može zajamčiti da će u buduće u stanju epidemije, odnosno pandemije, o ograničenju sloboda i prava Hrvatski sabor morati odlučivati dvotrećinskom većinom svih zastupnika. Ustavni sud je u ocjeni dopuštenosti konkretnog zahtjeva polazio od svih načelnih stajališta o dopuštenosti referendumskog pitanja. Prvo, Ustav čini jedinstvenu cjelinu, te je značenje pojedine odredbe ili njegovog dijela vezano uz ostale odredbe Ustava kao cjelinu. Promatra li se kao jedinstvo, Ustavni sud odražava pojedina sveobuhvatna načela i pravila na temelju kojih se moraju tumačiti sve njegove pojedinačne odredbe. Stoga svaka pojedina ustavna odredba, odnosno njezina izmjena i dopuna, ne može se izvlačiti iz konteksta i samostalno interpretirati, već se uvijek mora tumačiti u skladu sa najvišim vrednotama ustavnog poretka iz članka 3 Ustava, koji su i temelj za tumačenje Ustava. Nadalje, obveza je Ustavnog suda da na temelju općih nadzornih ovlasti ne dopusti održavanje bilo kojeg referenduma kada utvrdi takvu formalnu ili materijalnu protuustavnost referendumskog pitanja ili tako tešku proceduralnu pogrešku koje prijete narušavanjem strukturnih obilježja Hrvatske ustavne države, to jest njezinog ustavnog identiteta, uključujući najviše vrednote ustavnog poretka Republike Hrvatske. Zatim, članak 95. stavak 1. Ustavnog zakona o Ustavnom sudu nalaže strogi ustavni nadzor u okviru kojeg za valjanost referendumskog prijedloga nije dovoljna ocjena Ustavnog suda da prijedlog nije protivan Ustavu, već se traži da prijedlog referendumskog pitanja bude u skladu sa cjelinom Ustava, a osobito najvišim vrednotama ustavnog poretka te pravnim sustavom u cjelini, kao što je stajalište Venecijanske komisije Vijeća Europe utvrđeno u kodeksu dobre prakse o referendumima iz 2009. godine. Nadalje, birači imaju pravo na potpunu i točnu informaciju o činjenicama i okolnostima koji su povod za referendumske inicijative organizacijskih odbora, te na dostatno i relevantno obrazloženje razloga zbog kojih se traži raspisivanje određenog referenduma, kako bi za vrijeme trajanja postupka prikupljanja potpisa mogli s punom odgovornošću odlučiti hoće li inicijativu potpisati ili ne. Referendumsko pitanje i obrazloženje moraju biti utemeljeni na objektivnim informacijama i ne smiju biti zavaravajući, što je također stajalište Venecijanske komisije iz navedenog kodeksa. Stoga je za ocjenu je li prijedlog referendumskog pitanja u skladu sa Ustavom bilo nužno prije svega utvrditi je li postavljeno pitanje uopće podobno, odnosno sposobno ostvariti proklamirani cilj. Ustavni sud utvrdio je da se predložena izmjena članka 17 odnosi na dopunu, odnosno proširenje situacija na temelju kojih se pojedine slobode i prava zajamčena Ustavu mogu ograničiti, tako da se taj članak Ustava dopuni riječima pandemije, odnosno epidemije. Osim navedene, nije predložena nijedna druga izmjena ili dopuna navedenog članka Ustava. Dakle,
Istodobno nije predložena promjena prema kojoj bi se u situaciji predloženoj zahtjevu organizacijskog odbora, kao i u svim ostalim situacijama iz članka 17, morao odlučivati isključivo Hrvatski sabor dvotrećinskom većinom. Međutim, tako nešto se ne predlaže, pa je proizlazi da se uz predloženu dopunu, sadržaj, smisao i međusobni odnos članaka 16 i 17 neće promijeniti, te da Hrvatski sabor ni u buduće neće morati, kako to pogrešno se ističe u zahtjevu organizacijskog odbora, ograničenju pojedinih sloboda i prava radi suzbijanja epidemije, odnosno pandemije, odlučivati isključivo na temelju članka 17 Ustava. Stoga je očito da predložena dopuna članka 17 Ustava nije podobna, odnosno nije sposobna za ostvarivanje proklamiranog cilja inicijative. Polazeći od obrazloženja zahtjeva organizacijskog odbora o ciljevima predložene dopune Ustava s jedne strane i njezine sposobnosti da ostvari proklamirani cilj s druge strane, a uzimajući obzir načina stajališta Ustavnog suda o aktiviranju članka 17, odnosno odnosu članka 16 i 17 Ustava izraženih u dosadašnjim odlukama, odnosno rješenjima Ustavnog suda, Ustavni sud je ocijenio da je u cijelosti netočno i neutemeljeno stajalište iz obrazloženja zahtjeva organizacijskog odbora prema kojem Hrvatski sabor i Ustavni sud u svojim odlukama nisu prihvatili ustavnu interpretaciju prema kojoj bi pojam velike prirodne nepogode uključivao epidemiju, odnosno pandemiju. To jednostavno nije točno. Ustavni sud utvrdio je da predložena dopuna članka 17 riječima te epidemije, odnosno pandemije, sama po sebi nije protivna Ustavu. Ovo stoga što polazeći od naprijed navedenog, u svom substancijalnom smislu ona je neutralna i u bitnom ne utječe na sadržaj članka 17. Međutim, Ustavni sud je istaknuo da se njome neće postići njezin proklamirani cilj onako kako je naveden u obrazloženju zahtjeva organizacijskog odbora i prezentiran građanima pri prikupljanju potpisa, da će se u situaciji izazvanoj epidemijom, odnosno pandemijom, o ograničenju pojedinih ustavnih prava i odlučivati isključivo Hrvatski sabor i to dvotrećinskom većinom glasova. Naime, i kad bi predložena dopuna postala sastavnim dijelom članka 17, ona ne bi proizvela proklamirani željeni učinak. Drugim riječima, ona je suvišna u odnosu na cilj koji se njome želi postići. Uz navedeno proizlazi da građani nisu dobili potpune i točne informacije o činjenicama i okolnostima koje su povod za referendumsku inicijativu, za provođenje koje su dali svoje potpise. Polazeći od svega navedenog, Ustavni sud je utvrdio da je organizacijski odbor selektivno pristupio predloženoj izmjeni članka 17 Ustava, tumačeći je zasebno i mehanički, neovisno o svim ostalim Ustavom zaštićenim vrijednostima. Stoga je Ustavni sud u konkretnom slučaju utvrdio da predloženo referendumsko pitanje organizacijskog odbora nije u skladu sa ustavnim vrednotama propisanim člankom 3 Ustava, a osobito vladavinom prava kao jednom od najviših vrednota i temeljem za tumačenje Ustava, jer ne udovoljava zahtjevu razumne svrhovitosti i učinkovitosti referenduma. Ustavni sud ovu odluku donio je sa 3 glasa protiv. Nakon što protekne rok propisan poslovnikom Ustavnog suda za izradu izdvojenih mišljenja sudaca koji su glasali protiv, ta će odluka zajedno sa izdvojenim mišljenjima biti dostupna hrvatskoj javnosti putem internetske stranice Ustavnog suda. Drugo, Ustavni sud utvrdio je da nije u skladu sa Ustavom referendumsko pitanje predloženo u zahtjevu organizacijskog odbora građanske inicijative Dosta je stožerokracije za raspisivanje referenduma o prijedlogu izmjene zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Stoga o predloženom referendumskom pitanju nije dopušteno raspisivanje referenduma. Kratko obrazloženje. Hrvatski sabor dakle dostavio Ustavnom sudu odluku povodom zahtjeva za raspisivanje državnog referenduma organizacijskog odbora građanske inicijative Dosta je stožerokracije radi utvrđivanja je li referendumsko pitanje u skladu s Ustavom. Ustavni sud, kao i u ranijem slučaju, ovu odluku donio je u propisanom roku od 30 dana. Iz obrazloženja zahtjeva organizacijskog odbora proizlazi da je zahtjev usmjeren na donošenje zakona kojim bi se izmijenio članak 47 Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti na način da bi umjesto stožera civilne zaštite Republike Hrvatske o primjeni sigurnosnih mjera odlučivao Hrvatski sabor ako se tim mjerama ograničavaju prava i slobode zajamčenim Ustavom. Prelaznim završnim odredama dopune zakona predlaže se da bi odluke stožera civilne zaštite koje su na snazi Vlada bila dužna podnijeti Hrvatskom saboru na potvrdu u roku 30 dana.
te bi odredbe prestale važiti ako ih u tom roku vlada ne bi podnijela na potvrdu Hrvatskom saboru ili ako ih on ne bi potvrdio, izuzev odluke o takozvanim COVID potvrdama u javnom sektoru, koja bi prestala važiti 30. dana od dana stupanja na snagu zakona. Za ovaj ustavno-sudski predmet relevantno je prije svega to što Hrvatski sabor kao predstavničko tijelo i tijelo zakonodavne vlasti ima ustavom utvrđeno pravo i obvezu zakonima i drugim aktima izražavati između ostalog javno zdravstvene politike, odnosno zakonima uređivati sustav i mjere za zaštitu zdravlja ljudi, uključujući i zaštitu od zaraznih bolesti. Također je relevantno i to što je vlada ustavom ovlaštena i obvezna provoditi i izvršavati zakone, usmjeravati i nadzirati rad državne uprave, te djelovanje i razvitak javnih službi. Stoga Ustavni sud istaknuo da je Zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti i Zakon o sustavu civilne zaštite, kao i novele tih zakona, donio je Hrvatski sabor kao zakonodavno tijelo nakon provedene rasprave i glasovanja u skladu sa Ustavom i Poslovnikom o radu Hrvatskog sabora. Hrvatski sabor je dakle navedenim zakonima u skladu sa svojim ustavnim položajem i ovlastima te u skladu sa Ustavom utvrđenim načelom diobe vlasti izrazio svoju zakonodavnu volju da u slučaju nastupa posebnih okolnosti, dakle epidemije ili pandemije bolesti COVID-19, donošenje posebnih odluka nužnih za provedbu zakona povjeri izvršnoj vlasti. Pri tome je izvršna vlast nedvojbeno odgovorna i podliježe nadzoru Hrvatskog sabora kako to proizlazi iz Ustava i kako je to Ustavni sud istaknuo već u svojim ranijim odlukama. Dakle, riječ je o modelu odnosa između zakonodavne i izvršne vlasti koji je utvrđen Ustavom i koji čini strukturno obilježje Hrvatske ustavne države i njezinog ustavnog identiteta. To su članci 4, 70, 80, 107, 110 i 112 Ustava. Jedno od strukturnih obilježja Hrvatske ustavne države je i to da Hrvatski sabor, kao predstavničko tijelo građana, nije za razliku od navedenih tijela izvršne vlasti niti zamišljen, niti ustrojen kao tijelo operativnih karakteristika i nadležnosti. Donošenje takvih odluka po naravi stvari inherentno je izvršnoj vlasti. Dakle, u ovom ustavnom sudskom predmetu Ustavni sud je bio dužan tvrditi narušava li se predloženom izmjenom članka 47 Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti Ustavom utvrđena dioba nadležnosti između zakonodavne i izvršne vlasti, odnosno zadire li se njome u strukturna obilježja Hrvatske ustavne države. Predloženo referendumsko pitanje, usmjereno kako to proizlazi iz obrazloženja zahtjeva organizacijskog odbora, na eliminaciju stožera civilne zaštite iz teksta zakona, odnosno iz procesa odlučivanja o sigurnosnim mjerama u stanju pandemije, odnosno epidemije, zarazne bolesti, tako da umjesto stožera civilne zaštite kao dijela sustava izvršne vlasti o mjerama iz članka 47 zakona odlučuje Hrvatski sabor. Drugim riječima, o mjerama koje su inherentne izvršnoj vlasti i provedbu kojih je stoga Hrvatski sabor povjerio nadležnim tijelima izvršne vlasti, odlučivao bi sam Hrvatski sabor. Polazeći od naprijed navedenih načelnih stajališta, o diobi vlasti i o vladavini prava, Ustavni sud utvrdio da je predložena zakonodavna izmjena kojom se predlaže prenošenje odluka inherentnih izvršnoj vlasti u nadležnost zakonodavne vlasti, da se njime zadire u strukturna obilježja Hrvatske ustavne države i narušava Ustavom proklamirana podjela vlasti, ovlasti i nadležnosti Hrvatskog sabora kao zakonodavnog tijela vlasti i stožera civilne zaštite kao nedvojbeno tijela izvršne vlasti, a time je suprotna navedenim člancima Ustava, posebno vladavini prava kao jedno od najviših vrednota ustavnog poretka iz članka 3 Ustava. Uz navedeno, Ustavni sud je utvrdio da se, s obzirom na nužnost hitnog postupanja, ne može očekivati da mjere koje zahtijevaju brzu reakciju i koje su u suštini operativne naravi, da je donosi Hrvatski sabor i to dvotrećinskom većinom svih glasova. O tome je Ustavni sud već izrazio svoja stajališta koje je primjenjivo i na predloženu zakonodavnu izmjenu u svojim ranijim odlukama. Stoga je Ustavni sud ponovo istaknuo da je ustavno-pravno neprihvatljivo da se odluke koje su inherentne i koje po svojoj naravi pripadaju u domeni izvršne vlasti, toj vlasti budu oduzete zakonom
i prenesene u nadležnost zakonodavne vlasti. Međutim, čak i neovisno navedeno, Ustavni sud je smatrao potrebno ispitati je li se predloženo referendumsko pitanje onako kako je formulirano i kako je obrazloženo zahtjev organizacijskog odbora, da li je uopće sposobno ostvariti ciljeve referendumske inicijative. Organizacijski odbor predlaže u bitnom da samo u slučaju kada je proglašena epidemija zarazne bolesti ili opasnost od epidemije zarazne bolesti u odnosu na koju je Svjetska zdravstvena organizacija proglašila stanje pandemije ili epidemije ili opasnost od pandemije ili epidemije, o primjeni sigurnosnih mjera iz stavka 1 do 3 tog članka odlučuje Hrvatski sabor i to samo ako se tim mjerama ograničavaju ljudska prava i slobode. Proizlazilo bi da u svim ostalim slučajevima pandemije, odnosno epidemije, za koju Svjetska zdravstvena organizacija nije proglasila stanje pandemije i epidemije, i ako se njima ne ograničavaju pojedine slobode i prava građana, o mjerama iz članka 47 stavak 2 zakona i da li bi odlučivao ministar, odnosno tijelo izvršne vlasti. Ostavljajući po strani to što je navedeno suprotno s ciljevima referendumske inicijative, da se iz odlučivanja o mjerama isključe tijela izvršne vlasti, nije jasno kojim se to mjerama iz članka 47 stavak 2 ograničavaju ljudska prava i slobode, a kojima ne. Nije razvidno ni tko bi arbitrirao o tome ograničavaju se ljudska prava i slobode ili ne. Dakle, ostaje nejasno kada bi donošenje mjera bilo u domeni zakonodavne, a kada izvršne vlasti. Dakle, nedvojbeno je da bi donošenje mjera iz članka 47 stavak 2 zakona i nakon referendumskom inicijativom predloženih izmjena članka 47 i u buduće ostalo u nadležnosti ministra zdravstva kao tijela izvršne vlasti u svim slučajevima koji nisu obuhvaćeni referendumskom inicijativom. Drugim riječima, postojao bi dualizam, uključujući potencijalnu konkurenciju i sukob nadležnosti između tijela izvršne i zakonodavne vlasti u donošenju mjera iz članka 47 zakona, donošenje kojih po naravi stvari zbog opasnosti za život i zdravlje ljudi zahtijevaju brzu i učinkovitu reakciju. Nadalje, u odnosu na prelazne završne odredbe, ostaje otvoreno što bi se dogodilo kada bi Hrvatski sabor nakon 30 dana razmatranja odbio potvrditi odluke stožera civilne zaštite ili kada Hrvatski sabor ne bi donio nikakvu odluku ni nakon 30 dana, primjerice uslijed nemogućnosti postizanja dvotrećinske potrebne većine zastupničkih glasova. Također, kakve bi posljedice za život i zdravlje građana imala činjenica da mjere nisu donesene, odnosno da nisu pravodobno donesene za uklanjanje opasnosti za život i zdravlje građana. O tim aspektima predloženog referendumskog pitanja organizacijski odbor nije pružio nikakvo obrazloženje, pa je jasno da je građanima uskraćena potpuna i točna informacija o svim činjenicama i okolnostima zbog kojih se predlaže referendumskom inicijativom predložena izmjena zakona. Zaključno, Ustavni sud ponovo istaknuo je da je obveza Ustavnog suda na temelju općih nadzornih ovlasti, polazeći od cjeline Ustava, ne dopusti održavanje referenduma kada utvrdi takvu formalnu ili materijalnu protuustavnost referendumskog pitanja ili tako tešku proceduralnu pogrešku koja prijeti narušavanjem strukturnih obilježja Hrvatske ustavne države, to jest njezinog ustavnog identiteta, uključujući najviše vrednote ustavnog poretka iz članka 3 Ustava. Ustavni sud utvrdio je da se predloženo referendumsko pitanje suštinski odnosi na promjenu ustavnog modela odnosa između zakonodavne i izvršne vlasti koji čini strukturno obilježje Hrvatske ustavne države. Slijedom čega nije u skladu sa vladavinom prava kao jednom od najviših vrednota ustavnog poretka propisanom člankom 3. Te pravnim sustavom kao cjelinom, što je stajalište Venecijanske komisije utvrđeno u kodeksu dobre prakse iz 2009. Stoga Ustavni sud utvrđuje da predloženo referendumsko pitanje nije u skladu s Ustavom.